Želim pred vama svima ovdje poslati poruku i našim kandidatima na listama. Vrlo važna poruka. Prošli smo i kao stranka i kao koalicija 100 puta izdaje. 100 puta su dobili mandate oni koji ih nisu zaradili, a ista će mnogi dobiti mandate na osnovu rada nekih drugih. Nemojte se igrati s tim mandatima. Ko prodaje i prevari, platit će cijenu koju je zaslužio zbog toga. Kao predsjednik KDZ-a 1990. Želim večeras u Mostaru ispričati se svima koji su prevareni na osnovu politike HDZ-a 90. Svima koji su joj vjerno godinama služili. I želim se odreći politike Bože Ljubića koji je prevario sve vas. I onemogućio hrvatski narod da ima kvalitetan izbor, da ima bolji izbor. Nisu je ugasili. Mi smo okupili sve što misli u hrvatskom narodu i vjerujte mi, od Orašja do Neuma, od Livna, Sarajeva, Zenice, Travnika, Viteza, sve sam prošao, svako selo gdje Hrvat živi. Nikada nismo bili jači i pravit ćemo vlast nakon izbora.